Pa o tome ja govorim već nekoliko godina. Da, Zapadni Balkan, odnosno prije svega Bosna i Hercegovina, jer to me najviše zanima i to nas najviše zanima. Ali ne kao plijen, nego kao prostor u kojem treba osigurati kulturne i predvidive uvjete života za sve, pa i za najmalobrojniju zajednicu, a to su Hrvati. Da, ispada iz fokusa, iz interesa i odluke važne po svojoj prirodi, dalekosežne za kvalitetu života i odnose među konstitutivnim narodima, su prepuštene ljudima koji, hajde sad opet da kažem, čiji to ne bi trebao biti platni razred. Ovdje ne mislim konkretno na novac, nego naprosto na razinu odgovornosti. Donose se jako važne i dalekosežne odluke sa direktnim učinkom, negativnim učinkom, konkretno na status Hrvatske zajednice u Bosni i Hercegovini, a da o tome ljudi koji u Europi čine razliku i koji mogu odlučivati ili utjecati na postupak i proces donošenja odluka, nemaju pojma.